Željko Fijačko pristigao također sudačka legenda Krokups lige, a i hrvatske košarke, dugogodišnji trener Ciboninih selekcija. Ti si evo dvije godine svjedok uspona Jankomir Transformersa prema samom vrhu Krokups lige. Šta piše o Jankomiru? Pa savršeno, dečki su krenuli od kak se veli vrtića, a sada već dolaze u poluprofesionalno. Momčad je dobro vođena, dobro je ekipirana. Dakle, Marko Tomasović, prije projekcije dokumentarnog filma o Jankomir Transformersima, kakva su tvoje očekivanja od ovog filma? Pa moje očekivanja su zapravo da ćemo vidjeti jednu pravu priču o Krokups ligi i jako sam sretan da su se ljudi toliko potrudili i da Enio sve to izorganizirao. Svaka mu čast i ovo vam svima koji sudjelujemo u ligi jako puno koristi, jer eto, imamo PR i neke stvari su zabilježene za uvijek. Dobro, šta misliš, kako su oni to motivacijske metode koristili? Kako su to ćemo security sad vidjeti, to me jako zanima. Marko, evo šta kažeš, bilo je nekih strong scenes about samice. Ne, super je to, smijao sam se 10 minuta konstantno. Bio sam zgodno u prizorenju u filmu. Ko ti je ostalo u sjećanju da je ovaj radio neke probleme iz Jankomira? Matić je dobio dvije tehničke i stero sam ga vani.